I ćao svima, danas ću vam pokažem kako da skinete i instalirate neki auto u GTA San Andreasu. Znači prva stvar koja vam je potrebna jeste program za ubacivanje modova. Jedan od najboljih programa i najlakših jeste ovaj program koji se zove GGMM, znači GTA Garage Mod Manager. Znači potrebno je da ga skinete s ovog linka. Idemo download, zatim opet idemo download i idemo save. Ok. Znači sad je potrebno da odete na sajt GTA Inside da biste skinuli taj mod koji hoćete. Inače GTA Inside je najpopularniji sajt na svijetu u vezi GTA. Znači tu možete naći sve modove. Idemo ovdje, znači kada ste otišli na taj sajt, idete ovdje gdje piše GTA San Andreas i idete ovdje gdje piše Cars. Zatim ja ću odabrati BMW, inače tu ima skoro sve marke vozila. Idemo dole i odabrat ćemo uzet ćemo naprijed ovaj. Ok, idemo sad download, idemo start download i save. I evo, znači preuzeli smo sve što je potrebno i sada ćemo raspakovati sve ovo. Tako. E sad, znači, ovo ovdje je taj program, znači idemo ovdje gdje se nalazi GTA San Andreas, zatim imamo Properties i nađemo gdje se nalazi San Andreas, odnosno gdje je installer. Znači ubacite ova dva fajla, znači to se nalazi tu i idemo send to desktop. Mislim to ne morate da radite, ali ako hoćete da vam bude lakše, opa. Samo trenutak. I evo, znači sad smo ušli u program i kao što vidite, znači odmah na početku možete vidjeti kako vam izgleda taj neki auto koji ste ubacili ili koji je već ubačen. Znači mi ćemo ovaj auto staviti umjesto Infernusa. Tako. Idemo installer, idemo create backup. Znači ako se desi da mod ne radi ili da ima nekih grešaka, znači idemo ovdje restore from backup i vraća se na ovaj stari. Znači idemo ovdje manual mod installer, zatim imamo DFF model i nađemo ovog BMW. Znači sada preimenujemo ovaj file i znači jako je bitno da se ovo ovdje ne briše, ovo TXZ i DFF. Opa. Idemo install i kao što vidite mod je ubačen. Znači sad ćemo malo da razvučemo sliku. Znači ovaj BMW je jako lep. Imate ovdje, znači idete desni klik, idete view model details i znači možete da podesite neku boju dok ste u ovom programu. Znači stavit ćemo neku bude oko plava. Znači možete da upalite kao svetla, ali trenutno pošto ima ovakva svetla njemu ne možete, ali u igrici možete naravno. Možete ovdje animate, znači tu će se kao okretati točkovi. Znači možda ima poneka mala greščica ovdje na točkovima, ali to je samo u programu. Onda ovdje je special, znači tu će se poneki put u nekim modovima pojaviti, znači kao neke druge stvari. Naprimjer nekim automobilima će se pojaviti ovdje krovni nosač ako imaju tako napravljeno ili tako nešto. Onda ovako kada ovdje pomerite, otvorit će se gepek, ovdje će se otvoriti zadnja vrata, ali ono nema. Ovdje su prednja vrata i haube. Znači možete da okrenete točkove, stavit ćemo ih ovako. Znači evo vidite kakav je taj auto. I znači ako vam se ovaj auto više ne sviđa, možete da uklonite, idete znači opet installer, idete restore from backup, idete install mod i idete ok. Znači kao što vidite sad smo vratili na stari auto. I eto, što je bilo to, hvala što ste gledali ovaj tutorial, ne zaboravite da ostavite like i komentar i da subscribe-ujete na moj kanal. Vidimo u sljedećem klipu i to je to.